I drago moja braćo, stvari se na dunjalku dijele na tri vrste. Stvari se dijele na tri vrste. Prva vrsta stvari su nužne stvari koje imaš u životu. Koje su potrebne tebi i tvojoj porodici za egzistenciju. Druga vrsta stvari su potrebne stvari. Imaš ti egzistenciju, ali bi ti bilo lakše živjeti da imaš još i auto, da imaš i, evo, i mobitel, i da imaš lijepu odjeću. Potrebne su ti te stvari, olakša opcija života. Ali da nemaš auto, ćeš umrijeti. Neš umrijeti. Ako nemaš hrane, ćeš umrijeti. Hoćeš umrijeti. Ne hrane i piće, ćeš umrijeti. O, prva stvar su hrana, piće. Druga stvar su ove potrebe koje olakšavaju čovjeka života. I treća vrsta stvari su luksuzne stvari. Luksuzne stvari. Nas kada Allah hvali u Kur'anu ensarije, kaže im, oni su udjeljivali stvar, njihove sadake, kao što su suri Hašd 9. majetu, kaže, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً. Udjeljivali su od sebe ono što je njima nužno bilo. Sa prvog levela, ti imaš hrane 3 kile, daš kilu i pol, daš 2 kile hrane. Treba hrana, ti znaš da to ne može biti nijedan dan. Ti udjeljuješ onog što tebi treba, nije to višak. Znači, kada je Allah pohvali da udjeljuje prve kategorije ili druge kategorije, nije isto kada udjeljuješ treće kategorije. Kad je u tebe sve egzistencija obezbijeđena, potrebe tvoje obezbijeđene, i onda ti neće kupiti onu sliku na zidu od onog umjetnika od par hiljada eura, daći to u sadaku. Nije isto to kada daš auto svoj stan koji imaš, jedno jedino auto. Niti je isto kada daš svoj stan u kojem stanuješ, prodaš ga i kažeš na Allahovom putu. Niti isto nikako. Za različite stvari. Da se rešava luksuza, ovo se potrebe, ovo se rešava nekada kažemo nužde da od hrane se odvikne, odijeli i tako dalje. Tako da uvijek treba vjernik da u svakoj situaciji da prednost općem interesu muslimana, a nekom svoje potrebe. Jer naše potrebe neće prestati. Neće prestati. Ali mi, kao smo rekli na prvom predane, živimo za ovaj svijet. Živimo na njemu, da nam bude lijepo i da imamo. Ali polako i sigurnim koracima se pripremamo za odlazak s ovog svijeta.